Kada iziđemo iz zimskog sivila, trave i drveća za zelene cvijeće procvjeta i sve još usto okupano suncem, ne možemo ne primijetiti kako smo svi puni energije i dobrih vibracija. A prva stvar koja u takvim trenucima ženama pada na pamet jest da nemaju što odjenuti. Takve probleme vrlo uspješno rješavaju zakupci u Portanovi. No uvijek postoji i ona dvojba što će biti in ove sezone. Mi znamo odgovor. Ovoga proljeća u biti opet ide malo to monokromatski bijela crna boja, kao i tamno plava, ja bih rekla i srebrna, ja bih uvela svakako u kolekciju. Ali mislim da ovo ljeto nije baš tako ženstveni krojevi modeli, više su malo onako futuristički, ne znam. Da, dosta su pročišćene linije, nema recimo onih nekih mekoća kao što to obično bude. Više izgleda sve onako dosta konstrukcijski, geometrijski razrađeno, ali ja vjerujem da će svako naći nešto za sebe. Modni dodaci? Modni dodaci su uvijek in, znači nosi se svašta. Veliko, malo? Oversize je i dalje u trendu, nose se dosta veliki komadi nakita, posebno naglasak na ogrlice, sandale i sve ostalo, znači spontano prema ukusu. Napokon je u prizemlju trgovačkog centra Portanova otvorena ljekarna. Od sada kod nas možete realizirati vaše e-recepte i ponovljive recepte, jer nudimo velik izbor receptnih i bezreceptnih lijekova, magistralnih pripravaka, medicinskih pomagala, dermokozmetičkih preparata, vitamina i minerala, dodataka prehrani, medicinske obuće i ostalih farmaceutskih proizvoda. Vjerno pratimo najnovije trendove na tržištu te redovito i pravovremeno nadopunjujemo svoj asortiman novim kvalitetnim proizvodima. Svi uposlenici su uključeni u kontinuirani edukacijski proces koji istovremeno vodi računa o podizanju stručnih kompetencija, ali i o komunikacijsko-psihološkim vještinama. Rezultat je vrlo visoka razina farmaceutske skrbi koja je prvenstveno odraz stručnosti farmaceuta i želje da se na najbolji način pomogne svakom bolesniku, odnosno korisniku usluge. Ulaganjem u neke dodatne sadržaje koji se nude uz klasičnu farmaceutsku skrb, ponudu konstantno održavamo na najvećoj mogućoj razini. Radi se o uslugama kao što su nutricionističko savjetovanje, dermokozmetičko ili homeopatsko savjetovanje. Kako bi se tegobe klijenta proanalizirale s više strana i na taj način kvalitetno i na obostrano zadovoljstvo riješio problem. Sve spomenuto u kombinaciji s izvrsnom opremljenošću, lijekovima i ostalim ljekarničkim proizvodima jamči puno zadovoljstvo bolesnika i ostalih korisnika usluge ljekarne Portanova. Ne moramo vam ni spominjati da je Uskrs sve bliže i bliže, a najbolje mjesto na kojem se možete snaći za punjenje košara je naravno Portanova. Veliki izbor potencijalnih darova i još usto odnedavna vam na raspolaganju stoji i Western Union na prvom katu ispred C&A. Dok ste vi u potrazi za savršenim darovima, vaš limeni ljubimac može također uživati. Naime, u garaži Portanove otvorena je autopraonica, pa kada se vratite po svoj automobil, on će vas čekati blistav i čist. A usput si možete priuštiti dozu adrenalina i provozati koji krug na karting stazi. Svi koji su tijekom prijepodneva došli u Portanovu sa svojim mališanima odlično su se proveli. Naime, Dječje kazalište Branka Mihaljevića gostovalo je sa svojom najdugovječnijom predstavom Zeko, Zriko i Janje. Vjerovali ili ne, ova se predstava prikazuje već 55 godina, a gledati je mogu doslovno svi. Meni je jako zanimljivo vidjeti i bake koje dovode, i djedove naravno, koji dovode svoju unučad u kazalište, gledati predstavu koju su oni gledali kao djeca. Tako da eto, nekoliko generacija je obuhvaćeno tom predstavom i vjerujem da će još sljedećih puno generacija se u ovoj predstavi naći i odgledati i uživati. Na kraju ćemo vam još samo baciti bubu u uho i reći da i sljedeće nedjelje u Portanovi vlada uskrsno raspoloženje uz još jednu prigodnu predstavu Dječjeg kazališta – Jaje.